Županijsko državno odvjetništvo u Splitu zaključilo istragu i podignulo optužnicu protiv 34 zadržala koje 11. siječnja u Splita ubio 3 osobe. U Europi se polako uvažava mjere uvedene zbog epidemije. Španjolska će 1. srpnja ukinuti karantenu za strane turiste, objavljena je karantena i za domaće i za strance u zemlju uvedena je 15% 12% španjolskog BDP-a.